Ja bih ste imali sveto predavanje i rekli ste da današnja borba protiv terorizma i svih ugroza ne može se bazirati samo na odgovoru na događaje, već vratila cijeli sustav i pomno planiranje, gdje ste napravili to sve zapravo uključeno. Vidjeli ste nas, od samog početka ova vlada se sustavno bavi sigurnosti, odmah da smo donijeli strategiju nacionalne sigurnosti i ono što smo u strategiji prepoznali da bi se mogli nositi sa svim ovim suvremenim ugrozama koje su tu, trebamo sustav. Zato smo kroz zakon o sustavu domovinske sigurnosti izgradili sustav domovinske sigurnosti. U sustavu domovinske sigurnosti su sve sastavnice države koje su odgovorne za sigurnost i vojska, policija, sigurnosno-obavještajni sustav, vatrogasci, državna uprava za zaštitu i spašavanje, gorska služba spašavanja, zatim hitna medicinska služba. Ono što je ključ, osim države, kroz partnerstvo za sigurnost, u taj sustav želimo uključiti privatni sektor, u privatnom sektoru jako puno sigurnosti, zatim civilne udruge, braniteljske udruge, građane, i da bi se organizirano nosili sa svim ovim sigurnosnim ugrozama i rizicima. Pa prije svega vidjeli ste, sustav se gradi, to je jedan proces i upravo da bi bili pripremljeni za ovu protipožarnu sezonu, odradili smo već tamo u 5. mjesecu jednu veliku vježbu koja je nosila naziv sigurnost, gdje smo želili još jednom provjeriti procedure, odgovornost. Vidjeli ste da smo dali neka poboljšanja u odnosu na prošlu godinu. U kontekstu tih poboljšanja je to operativno vatrogasno zapovjedništvo u Divuljama na jednom mjestu, sve sastavnice zajedno. Zatim skratili smo vrijeme za donošenje odluke i ono što je ključ, možemo upravljati i to zapovjedništvo ima situacijsku sliku s terenom, tako da proces donošenja odluke bude brz, da odluke budu pametne oko angažmana ljudi, sredstava, da bi se nosili sa opasnostima. I vidjeli smo za sada, čestitam svim vatrogascima, policajcima, gorskoj službi spašavanja na svemu što su dali da bi Hrvatska bila sigurna. Jasno da i dalje moramo biti spremni. Imali smo i, hvala dragom Bogu, sreće s vremenom ove godine, ali ponavljam, trajno se treba graditi sustav. Američki predstavnik je, on cijeni hrvatsko iskustvo u domovinskom ratu. Koliko se danas ono koristi u razvoju novog sustava? Koristi se puno. Taj sustav domovinske sigurnosti, mi smo ga već imali u domovinskom ratu. U toj sinergiji i zajedništvu smo se najprije obranili, kasnije smo oslobodili zemlju. Prema tome, taj sustav samo smo ga sada nadogradili sa novim sposobnostima, još više kroz sinergiju, zajedništvo, solidarnost, partnerstvo za sigurnost postavili i mislim da je on danas moderan, sveobuhvatan, racionalan, učinkovit i vidjeli ste da daje rezultate, da daje rezultate kroz ova krizna događaja s kojima se Hrvatska suočavala, od poplava, požara, snježne padalina, pa eko incidenta u Slavonskom Brodu, ali izvlačimo i dalje naučene lekcije upravo s ciljem da bi bio on još bolji i da bi mi još bili brži, bolji, spremniji od onih koji nam predstavljaju vrijeme. Hvala.